Olakšat ću sebi muke, Ana Čučić objavila oproštajno pismo Zvezdanove majke, reći će vas uznemiriti. Bivša zadrugarka Ana Čučić uključila je nedavno live na Instagramu, a tom prilikom odlučila je da otkrije istinu o Slavici Slavnić. Naime, ona je pročitala oproštajno pismo, kada je majka Zvezdana Slavnića htjela da sebi oduzme život, a u tome ju je spričio Anin sin. E, onda sledi izjava Slavice, kada je htjela da se ubije, pa ju je moj sin sprečio. Meni su se doktori krstili i pitali su me što sam prihvatila nju kao pacijenta, da je to odgovornost i obaveza, rekla je Ana, a potom pročitala Slavićino oproštajno pismo I, Dana 26.10.2020. godine probudila sam se neraspoložena, pomislila sam da skočim sa terase i olakšam sebi muki. Shvatila sam da ako bih to uradila, unesrećila bih porodicu. Moja snaja je videla da sam uradila to na terasi. Ja sam u to vrijeme bila na treningu, pa kada su mi javili, odmah sam otišla kući. Tu je bio moj sin i njegova drugarica.